Rođen sam u južnom dijelu Irana, u gradu koji se zove Obadan, u šiitskoj muslimanskoj obitelji. Moj djed je bio muslimanski vođa i imao je 19 djece i 84 unuka. Očito je djed trebao izabrati jednoga tko će nastaviti ta njegova duhovna učenja, prenositi na sljedeću generaciju. Inače, znalo su se dogoditi neke situacije, nezgode, u kojima sam mogao stradati ili poginuti, ali svaki puta kada je dolazila opasnost, vidio sam kao obrise neke osobe koja je uvijek bila tamo. I govorio sam o tome otvoreno ostalima bez neugodnosti. Moj djed uzeo je taj znak da duhovni vođe bdiju nadamnom i štite me, stoga je dosta vremena provodio sa mnom i učio me o svemu što je znao o islamu. Ja sam se pridružio Hezbolahu, bio sam u vojsci oko 3 godine. Intenzivno sam studirao Koran. I moj djed je vidio to sjeme u mom srcu, tu želju da dijelim islam s sirotim, prevarenim kršćanima koji su zastranili. Djed je htio da budem duhovni vođa naše obitelji i izvan Irana. Tako sam putovao u Maleziju, te sam bio uhvaćen sa 38 ilegalnih putovnica i odveden u zatvor. Tamo sam počeo druge naučavati islam, te što moraju činiti da udovolje Allahu. To sam rutinski činio svaki dan. Molio sam 5 puta dnevno. Inače, šiiti se mole 3 puta dnevno, ali ja sam želio više vremena provesti s Bogom. Tako da sam to činio 5 puta. Tada na kraju večeri bih molio dodatnu molitvu i čitao bih Kuran od korica do korica svakih 10 dana. Tako sam stekao duhovnu moć i počeo sam komunicirati sa duhovnim bićima. To inače po Kuranu nije zabranjeno. Imamo i primjer Muhameda koji je to činio. Tako sam se počeo povezivati sa tim duhovnim okruženjem i počeo sam crpsti silu. Tako sam mogao moliti za ljude. Posebice kad je te ljude netko povrijedio ili nešto učinio, oni bi tada došli k meni i ja bih se pomolio za te ljude koji su mi to učinili i njima bi odmah ta osoba postala bolesna ili bi joj se dogodila nezgoda. Mogao sam zatvoriti oči i znati što je osoba u susjednoj ćeliji radi. Sve to me učinilo još gladnim za duhovnom silom i htio sam još više moći. Tako da sam još više meditirao nad Kuranom. Jedne noći meditirao sam nad stihovima, inače postoje stihovi u Kuranu koji se ponavljaju, ali nemaju nikakvog značenja. To su tajne Kurana. Tako dok sam meditirao, duhovno biće jedno je ušlo u sobu. Bilo je mnogo snažnije od onoga s čime sam se mogao nositi i što sam mogao nadvladati. Bio sam ispunjen strahom i koristio sam sve načine kako bi ga otjerao. Sve načine koje znam iz islama. Zazivao sam ime Allah, ukoravao sam Sotonu i slično i ništa nije pomagalo. Tada sam bio totalno očajan. Osjećao sam da me to biće guši i istiskuje život iz mene. Osjećao sam kao da umirem. Zazivao sam gore u nebesa i govorio: Bože, pomozi mi. Odmah nakon toga čuo sam glas, jasno kao što vi sada čujete moj, koji kaže: prizovi ime Isus. U tom trenutku iskreno u to nisam posumnjao. Osjećao sam se kao kad se utopljenik inače utapa i kad mu bacite konup, on tada ne razmišlja koje boje, već ga jednostavno zgrabi. Tako sam i ja.
Rekao sam, Isuse, ako si ti istina, pokaži mi se. Do dan danas inače ne razumijem kada razmišljam o tom trenutku zašto sam to rekao baš na takav način. Zašto nisam jednostavno rekao Isuse pomozi mi, ne znam. Ali tako sam to izgovorio. I prije nego što sam završio sa rečenicom, sve se vratilo u normalu. No to nije bilo moje obraćenje. To je bio početak moje zbunjenosti. Zašto bi Isus pomogao muslimanu? Učinio sam sve u svojoj moći da budem dobar musliman. Težio sam postati Allahov mučenik, hodao sam po minskim poljima. Bio sam spreman sudjelovati u samoubilačkim misijama. Sudjelovao sam u pogubljenjima. Činio sam sve što sam mislio da moram protiv nevjernika kako bih promicao Allaha. Znao sam da nešto nije u redu i to ne zato što sam sumnjao u Allaha ili Islam. Zaista sam vjerovao, ali nisam znao što se upravo dogodilo i to me zaista zbunilo. Pokušao sam to zaboraviti, ali to pitanje, zašto bi Isus pomogao muslimanu? To bi mi iznova dolazilo. Ja sam vjerovao u Muhameda, bio sam u savršenoj religiji. Nisam razumio zašto bi mi Isus pomogao. To me zaista zbunilo. Tada sam postio i molio i tražio Boga 2 tjedna da mi pokaže svoj put. Očito sam u tom trenutku razmišljao o stihovima iz Kurana koji govore da Allah djeluje na različite načine i da s koje god strane brda se penješ, uvijek ćeš doći na isti vrh. Ja sam pomislio, možda je to tko Bog jest. Možda Bog ima specifičan način za mene i On želi da ja idem tim specifičnim putem. Tada sam pomislio, nikad to neću saznati osim ako ga ne pitam. Stoga jesam. Molio sam i postio i iz dubine srca. I svom svojom snagom sam pitao Boga, Bože, što ti želiš da ja učinim? Kojim putem želiš da te slijedim? Stoga, 2 tjedna sam molio, sve sate koje sam bio budan i postio. Zaspao bih, pa bih se probudio i opet bih molio tražeći Boga kojim putem želi da ga slijedim. Nakon 2 tjedna nisam primio nikakav odgovor i postao sam frustriran. Rekao sam, zaboravi, šta je ovo? Ja nemam nikakve šanse da saznam što On želi. Ne znam da li Bog uopće postoji. I potrošio sam cijeli život i bojao sam se nastojeći činiti sve da udovoljim Allahu i sad me On zbuni. Ako je Allah svemogući, mislio sam, i vidi srca, On zna da ga ja volim. I što mu znači ako ga zovem bilo kojim imenom? On zna da ga u svom srcu ljubim. A ako mu to zaista znači, tada sam ga pitao 2 tjedna, ali se ništa nije dogodilo. I znaš što, ja ću od sada činiti što mi je volja. Ja ću hodati svojim putem i činit ću ono što mene usrećuje. I u tom trenutku sam osjetio da je sila Božja ispunila sobu. Inače u islamu najveći je grijeh koji se nikada ne oprašta sumnja u Boga, njegova učenja i u proroke. A ja sam to učinio. U islamu uče da Allah nikad ne posjećuje čovjeka. Znao sam da sam protiv islama počinio veliki grijeh i bojao sam se da mi nikada neće biti oprošteno. Božja prisutnost bila je tada u toj sobi i ja sam bio presvjedočen njegovom svetošću. Sve to zbivalo se istovremeno.